Mnogo bolje od domaćih vlasti, strane ambasade brinu i o našoj djeci. Delegacija američke ambasade uručila je 10 računara Domu za djecu bez roditeljskog staranja u Sarajevu. Radost i osmih na licima najmlađih najbolji su pokazatelji uspješnosti jednog projekta. Mi iz USAID-a smo zaista uzbuđeni zbog saradnje sa američkom ambasadom te zbog pomoći budućnosti Bosni i Hercegovini. Mislim da su to neki pomaci u nekakvoj korelaciji. Američka ambasada, naša omladina koja je veoma talentovana i ovom prilikom zaista se moram istaći da imamo jako talentovanu omladinu i naravno i omladinu koja je osvještena ili ona društveno odgovorni. Investicija u budućnost, one najmlađe, potez je vrijedan svake hvale i spomena, pogotovo kada je riječ o onima kojima je svaka pomoć dobrodošla. Program Youth Leadership je po mom mišljenju jedna od najznačajnijih stvari koje radi američka ambasada. Ja sam prezadovoljan stvarno, tako mi je srce nekako veliko, ja ne znam, stvarno nemam riječi. I nisu potrebne riječi da opišu geste i donacije koje sa sobom nose notu humanosti.